lokalno Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su nakon pristiglih nalaza testiranih uzoraka na SARS-CoV-2 virus na području županije potvrđena 42 nova slučaja bolesti COVID-19. Na području županije trenutno je aktivno 189 slučajeva bolesti COVID-19, ozdravilo je 19 osoba, a na bolničkom se liječenju nalazi 28 osoba. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 6584 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 107 uzoraka sa sumnjom na SARS-CoV-2 virus. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se strogo pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se spriječilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković boravio je u službenom posjetu Koprivničko-križevačkoj županiji, a u županijskoj upravi održan je radni sastanak kojemu je domaćin bio župan Darko Koren. Uz župana Korena sastanku su prisustvovali saborski zastupnici Darko Sobota i Mišel Jakšić, zamjenik župana Ratimir Ljubić i predsjednik županijske skupštine Željko Pintar, dok su u pratnju premijera Plenkovića bili ministrica poljoprivrede Marija Vučković, državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede Tugomir Majdak te glasnogovornik Vlade Marko Milić. Na sastanku je bilo riječi o velikim infrastrukturnim investicijama vrijednim 5,2 milijarde kuna koje se odvijaju na području županije i od vitalnog su značaja za daljnji razvoj Podravine i Prigorja. Župan Koren izrazio je zadovoljstvo što je premijer Plenković već nekoliko puta u kratkom vremenskom periodu posjetio Koprivničko-križevačku županiju, čime je poslana jasna poruka kako vlada čvrsto podupire važne investicijske projekte kojima se garantira kontinuitet razvoja županije, ali i sjeverozapada Hrvatske. U nastavku sastanka župan je premijera Plenkovića detaljno upoznao sa statusom svih projekata s naglaskom na dovršetak brze ceste do kloštra Vojakovačkog, odnosno Koprivnice. Kako je najavljeno od strane županijskog stožera civilne zaštite, u naredna 3 tjedna na području Koprivničko-križevačke županije organizira se procjepljivanje većeg broja stanovnika na nekoliko punktova. S procjepljivanjem se kreće danas u Koprivnici, a obzirom da je u Đurđevcu do sada održan jedan punkt cijepljenja stanovništva, u emisiji Gradske teme u programu Podravskog radija gradonačelnik Hrvoje Janči istaknuo je kako će se idući punkt cijepljenja organizirati u Đurđevcu idućeg petka. Trenutno je prijavljenih 1400 stanovnika zainteresiranih za cijepljenje. Gradonačelnik je naglasio kako u ponedjeljak počinje nastava nakon proljetnih praznika, a evo kako će isto biti organizirana u Đurđevcu. Vidimo da situacija sa koronom u cijeloj Republici je sve gora i gora, sve veći je broj zaraženih, tako je i u našoj županiji. I evo, na području cijele županije je plan da stari učenici prelaze na online model nastave, tako će biti i u našoj osnovnoj školi u Đurđevcu. Dakle, učenici od 5. do 8. razreda će imati online nastavu, a od 1. do 4. razreda će imati nastavu u školi, kako je to bilo već i ranije po onim modelima. Rekao je gradonačelnik Janči. Župan Darko Koren u suglasnosti sa stožerom civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije te ravnateljima osnovnih i srednjih škola kojima je osnivač županija donio je, s obzirom na epidemiološku situaciju na području županije, odluku o modelima izvođenja nastave nakon proljetnih praznika, odnosno za razdoblje od 12. do 16. travnja. Nastava po modelu A, odnosno uživo u školi, će biti organizirana za učenike osnovnih škola od 1. do 4. razreda, kao i za učenike srednjih škola koji pohađaju završne razrede, 3., 4. i 5. završni. Što se tiče pohađanja prakse, učenici srednjih škola koji su obvezni obavljati stručnu praksu mogu ju obavljati u školama i kod poslodavaca. Nastava po modelu C, odnosno nastava na daljinu, bit će organizirana za učenike osnovnih škola od 5. do 8. razreda, kao i za sve ostale učenike srednjih škola koji ne pohađaju završne razrede. Županija je sukladno aktualnoj situaciji dala jednaku preporuku i školama kojima su osnivači gradovi kako bi se modeli nastave ujednačili, te na taj način što efikasnije spriječilo širenje bolesti COVID-19. Župan je naglasio kako će se ovisno o razvoju epidemiološke situacije modeli izvođenja nastave mijenjati, a o tome će škole biti pravovremeno obavještene.
projekt modernizacije nerazvrstane ceste u Javorovcu u dionici od raskrižja s asfaltiranom cestom i dalje uz kuću domaćinstva Obranović, procijenjeno u iznosu 617.610 kuna, prijavili smo na natječaj za financiranje projekata prema programu održivog razvoja lokalne zajednice raspisano od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije za predmetni projekt odobreno je 100.000 kuna, iako je prijavom na natječaj zatraženo financiranje u iznosu od 401.000 kuna. Zbog velike razlike između procijenjenih troškova i odobrenih sredstava, odustali smo od dijela projekta koji se uglavnom odnosi na izgradnju betonskog kanala za odvodnju oborinske vode, čime je procijenjena vrijednost investicije smanjena na 316.480 kuna. Putem PORE, razvojne agencije Koprivničko-križevačke županije, je od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije zatraženo mišljenje hoće li navedeno smanjenje investicije utjecati na financiranje projekta. Nakon zaprimljenog mišljenja da smanjenje investicije neće utjecati na financiranje projekta, budući da omjer financiranja ministarstva ni izdaleka ne prelazi maksimalni postotak koji ministarstvo financira, raspisan je 7. travnja natječaj za izvođenje radova koji je objavljen na mrežnim stranicama općine i poslan elektronskom poštom na adrese 8 gospodarskih subjekata. Javno otvaranje pristiglih ponuda bit će 19. travnja u 9 sati. Nakon odabira najpovoljnijeg ponuđača slijedi izbor nadzornog inženjera, ugovaranje radova, prijava početka radova i na kraju sama realizacija, odnosno asfaltiranje kolnika s ugibalištem i utvrđivanje bankina. Kanal za odvodnju oborinske vode će za sada biti formiran kao zemljani iskop, a po potrebi će se u idućem periodu betonirati u dijelovima ili u cijelosti. Nakon što je prethodno očišćena i proširena cijela trasa staze u Park šumi Borik u Đurđevcu, u sklopu projekta uspostave i uređenja poučne staze u Park šumi Borik i uređenja trim staze prijavljenog na natječaj Agencije za plaćanje u poljoprivredi, postavljeno je 20 novih sprava za vježbanje uz koje su postavljeni i novi smjerokazi s ekološkim porukama. Na novoj poučnoj stazi postavljeno je i 18 informativno-edukacijskih klupa koje će prenositi poruku o nastanku i vrijednosti đurđevačkih pjesaka, bogatstvu flore i faune koja je obitava u tom geografsko-botaničkom rezervatu, kao i o suživotu čovjeka s pjeskom. Uz već izgrađen amfiteatar pokraj novog hostela u Park šumi Borik, ovo je samo još jedan segment koji će oplemeniti postojeću turističku ponudu grada Đurđevca, ali i omogućiti brojnim individualcima i sportašima rekreaciju na otvorenom. Kretanje kroz šumu i sam početak trim staze bit će pomaknut od sadašnjeg ulaza koji je pokraj salona namještaja, te će se ulaz povezati s drvenom šetnicom koja povezuje utvrdu Stari grad, Hrvatsku Saharu te posjetiteljski centar Đurđevački pjesci. U protekle 24 sata na području policijske uprave zabilježena je prometna nesreća u kojoj je jedna osoba lakše ozlijeđena. Jučer oko 12 sati na cesti Virje Novigrad Podravski 46-godišnji vozač upravljao je osobnim automobilom Polo koprivničke registracijske oznake u smjeru Novigrada Podravskog. Uslijed nepropisnog kretanja vozilo je sletio van kolnika u odvodni kanal, udario u zemljani nasip te se ponovno vratio na kolnik i prevrnuo na krov. Vozač je lakše ozlijeđen, nije bio pod utjecajem alkohola, dok je izvršenim preliminarnim ispitivanjem na prisutnost droga u organizmu utvrđena prisutnost droge u organizmu. Vozač je odbio vađenje krvi i urina te je smješten u posebnu prostoriju policije do otrežnjenja i protiv njega će biti pokrenut prekršajni postupak. Isto tako, jučer osoba s koprivničkog područja dragovoljno je predala 184 komada raznog streljiva. Streljivo je preuzeo policijski službenik protueksplozijske zaštite. Kultura. U muzeju grada Đurđevca nakon više desetljeća u izložbenim su prostorima prvog kata u tijeku radovi, nakon kojih će prostor biti opremljen novom rasvjetom, izmijenjenim nosačima za slike te osvježen novom bojem zidova. Više je za program Podravskog radija rekla ravnateljica i viša kustosica Edita Janković-Hapavel. Kao što smo imali prilike ovih dana pročitati na stranicama muzeja i grada Đurđevca, uz sve lijepe projekte u gradu Đurđevcu, izgradnju škole prirode u Boriku, osobito eto me veseli otvaranje uskoro posjetiteljskog centra na početku Starogradske i galerijski prostori prvog kata u muzeju dobit će novo svjetlosno ruho. Naime, u tijeku su radovi postavljanja nove rasvjete, nosača slika, bojna zidova i evo ovi salonski prostori, da podsjetimo naše slušateljstvo, to su oni prostori koji su ugostili mnoge izložbe
domaćih i inozemnih umjetnika, održane brojne radionice, kazališne predstave, isto tako održana su u tim prostorima i brojna predavanja, isto tako i svečane sjednice gradskog vijeća, kazališne predstave. Dakle, to su prostori kojima se prodefiliralo tisuće i tisuće posjetitelja svih dobnih skupina i nosilo je lijepu sliku u našem galeriji i njezinim aktivnostima. Evo, isto tako ovom prilikom želim naglasiti da će doista ovi svjetlosni akcenti imati ne samo značaj na prezentaciju izložbe, nego isto tako i onog što ova utvrda kao zanimljive stilske detalje posjeduje, a to su isto tako i gotički prozorski otvori, kamena spolija unutar prostora galerije, tako da evo uz ovu rasvjetu i obnovu zidova dobit će se jedan novi naglasak i ugođaj u novo uređenom prostoru za koje moram evo naglasiti sredstva izdvojio grad Đurđevac i prepoznao ono što je potrebito u našem muzeju. Dakle, kontinuirano ulaganje, svake godine se evo nešto novo obnovi. Prije evo nekog vremena to su bili oni prelijepi kameni detalji koji isto tako su svjetlosno akcentirani na sam ulaz u stari grad, odnosno u samoj veži. Pa evo nastavljamo tim slijedom, sada smo evo došli i do prostora prvog kata koji su doista evo zaslužili da dobiju evo jedno novo svjetlosno ruho. Rekla je Hapavel, te je dodala više o posjećenosti te se osvrnula i na predstojeća događanja nakon završetka radova. Što se tiče posjećenosti u našem muzeju, naravno sukladno svim epidemiološkim mjerama i opće poznatoj situaciji, naravno da broj posjetitelja je znatno smanjen, kao što je to evo i u ostalim institucijama. Mi smo evo, s obzirom da je došlo i do popuštanja ovih mjera prije nekog vremena, primijetili da je broj posjetitelja povećan, osobito u vrijeme vikenda, a evo moram naglasiti da vjerojatno su razlogi školski praznici, da ovaj tjedan bilježimo brojni dolazak obitelji, dakle roditelji s djecom, tako da evo to nas veseli, naravno da vodimo brigu o epidemiološkoj situaciji, vodimo brigu o tome da bude ograničen broj posjetitelja u našem prostoru i evo dalje krećemo s našim aktivnostima, a evo s ovom prilikom bi željela naglasiti o čemu će svakako biti riječi i tijekom narednih javljanja, da ćemo evo u sljedeći tjedan, nadam se da ćemo sve evo privesti završetku što se tiče radova, da će u našim novo uređenim prostorima predstaviti svoju monografiju i jednu prelijepu izložbu naš sugrađanin, slikar, aktivni sudionik brojnih kulturnih događanja, autor mnogih publikacija i tako dalje, dakle gospodin Zdravko Šabarić. Evo, to me osobito veseli, on je dobio jedno prestižno priznanje grada Đurđevca i evo ovo je zapravo jedna, da tako kažem, jedan podsjetnik na njegov dugogodišnji i zaslužan rad, prepoznatljiv u gradu Đurđevcu. Sport. Upravni odbor Hrvatskog rukometnog saveza na svojoj 9. sjednici održanoj 8. travnja donio je odluku o zaustavljanju natjecanja u godini 2020-2021. Ta odluka utječe i na rukometni klub Đurđevac koji je trebao danas odigrati derbi utakmicu s rukometnim klubom Zelina. Tako će preostala 3 kola druge Hrvatske rukometne lige pričekati nešto više od mjesec dana. Vrijeme.
Vrijeme nam je umjereno oblačno sa kraćim sunčanim razdobljima. 16 stupnjeva mjerimo u Đurđevcu i većem dijelu Podravine. Do kraja dana i dalje djelomice sunčano i razmjerno vjetrovito. Povremeno oblačnije na zapadu zemlje. Mjesimice malo kiše, uglavnom će biti samo na širem riječkom području i Gorskom kotaru. I dalje će puhati umjeren do jak jugozapadni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom do 19 stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.